danas ne budite srca tvrda, nego glas Gospodnji poslušajte. I mi smo večeras čuli taj Božji glas. Vi ovih 8 dana slušate Božji glas koji vam govori. I danas, zadnji dan Fabijanske osmine, pred nas je stavljen izazov Isusovih riječi. Oče, u ruke Tvoje predajem duh svoj. Braćo i sestre, vjerujem da svi koji se nalazite ovdje, koji redovito dolazite na slavlja svete mise, da vam ove riječi nisu strane, da su vam itekako poznate. Uvijek kada ih svaki put čujemo, uvijek nam daju novi poticaj, novu poruku. I zato želimo večeras vidjeti što nam to one žele poručiti, na što nas žele usmjeriti u našemu životu. I prije nego se dotaknem tih Isusovih riječi, volio bih se vratiti na početke stvaranja u knjigu Postanka, jer će nam pomoći razumjeti ono što Isus čini na križu sa svojim zadnjim riječima. Predajem duh svoj. Ako uzmemo Postanak, drugo poglavlje koje govori o stvaranju, tamo se kaže da Bog načini čovjeka, dahne u njega, da mu svoj dah i čovjek postane živa duša. Što Isus ovim riječima čini? Sve ono što je činio u svome životu, svih 33 godina sa križa predaje u ruke onoga koji ga je poslao. Zato, braćo i sestre, volio bih da i mi danas razmišljamo o sebi u tom smjeru. Da li ono što mi činimo u svome životu, da li smo spremni poput Isusa predati u Božje ruke? Zato bih se volio danas zaustaviti i na riječima koje se kriju u toj rečenici. Spominje se Otac, spominju se ruke, spominje se predanje i spominje se Duh. Otac, Isus u svome životu surađuje svojim Ocem. Postavlja mu pitanja, žali se, sjećamo se njegovih riječi prije muke. Oče, neka me i mojiđe ovaj kaleš, ali ne kako ja želim, neko kako ti. Ima povjerenje. I zato u ovoj rečenici na kraju Isusa života s križa možemo iščitavati to povjerenje. Ima povjerenje. I zato u toj riječi i rečenicama koje ni izgovara danas nalazimo Isusov mir, pouzdanje i potpuno prepuštenje se ostvari ono što mi je Bog namijenio. A što se to ostvarilo? Slušali ste ovih dana od onih poruka gdje on kaže, ženo, evo ti sina, gdje vapi, Bože, zašto si me ostavio? Koliko puta i mi u svome životu doživljavamo te iste stvari? Pozvani smo voditi brigu jedni za druge. Neka ti mi osjećamo da je nas Bog zapustio, da nas je ostavio. Onda li u svim tim trenucima na kraju kažemo, Bože, evo, vjerujem da to činimo. I upravo to nas danas, evo, ova zadnja Isusova riječ poziva, da si posvijestimo da i mi smo stvoreni na tu Božju sliku, da nas je Bog poslao ovaj svijet, On je naš Otac. I zato tu nastavku kaže Isus, u Tvoje ruke. Kakve su to očeve ruke? Znamo iz naših obitelji. Kakve su očeve ruke? Snažne, koji nosi, koji hrabri, koji podiže. I ako gledamo Sveto pismo, gdje se susreću te očeve ruke? Koji nam je najljepši odlomak koji govori o tome? O izgubljenom sinu. Njegove ruke su raširene i čeka. Čeka da se čovjek izgubljeni vrati. Zar nije Isus na križu, s raširenim rukama razapet, vapi i predaje svoj život Bogu. To želi od nas, da ti i ja danas, ove večeri, učinimo to u svome srcu. No pitanje je za nas, da li smo spremni? Da li si spremna prepustiti svoj život u Božje vodstvo? Mi često puta, i to je opasnost nas kršćana i vjernika, kada molimo Boga, kada mu se obraćamo,
molimo ga za neke svoje želje, prohtjeve, daje mu, kaže, Bože, daj mi to i to, ali ovako kako ja želim. Ne kako ti želiš, ne kako ja, jer smo orijentirani na sebe. Isus u zadnjim trenucima sve prepušta Otcu, onoga koji ga je poslao. I tu dolazi druga riječ koja je itekako bitna. Predanje, predati. Rekao sam na početku svete mise da trebamo i mi predati svoje grijehe, slabosti. I svakodnevno smo pozvani predati jedni drugima nešto. Što dajemo jedni drugima? I danas ako promatramo svijet, društvo u kojem živimo, pogotovo medije, što stavljaju pred nas? Različite poklone dajemo jedni drugima. I polako ako već gledate reklame, već se nazire dan zaljubljenih Valentinovo, što treba pokloniti jedni drugima. No što Bog želi da mu poklonimo, poput Isusa Krista, svoj život, svoje vrijeme. I to Bog želi večeras i od nas. I zato smo čuli predivnu poveznicu s ovim riječima zadnji dan osmine i na početku današnjeg evanđelja. Rekao bih, kaže, u onaj osmi dan uvečer reče Isus župljanima, župe svetog Fabijana Sebastijana, prijeđimo prijeko. Što znači prijeći prijeko? Prijeđi svojih sebičnosti, svojih ogovaranja poput Isusa, prijeđi svojih strahova. Isus je na križu imao strahove. Vapio je, Bože, zašto si me ostavio danas, je prešao prijeko. Prepustio je svoj život, svoj duh u očeve ruke. To večeras želi od nas. I zato smo slušali u evanđelju predivno kako nastaje oluja. Kako nastaje oluja, Isus spava, učitelji prestrašeni. I kad su se obratili prema Isusu, što su doživjeli? Oluja se smiri. I zar se nije to dogodilo na križu s Isusom? On nalazi mir i pouzdanje. Zato, braće i sestre, evo crkva je te riječi stavila i u časoslov koji molimo mi svećenici, redovnice, u povečerju, na kraju kratkog čitanja u otpjevu, Oče, ruke Tvoje predajem duh svoj. Što to znači za nas? Ne samo svećenike, redovnice, nego svakoga od nas. Da li samo trebam predati život u Isusove ruke na kraju svoga života, kad dođe smrt, ili doista kada svaki dan odlazimo u krevet na počinak, da si posvijestim, idem ono što sam živio prepustiti Bogu. Nek On to vodi moj život. Jer mi nismo svjesni da li ćemo se probuditi, da li ćemo ostati na pravom putu. I tu je, rekao bih, velika opasnost za nas, to predanje. Promatrujući današnji svijet, što vidimo od nas kršćana i vjernika? Što mi želimo imati? Sve u svojim rukama. Rekao bih, želimo mi biti bogovi. Mi želimo upravljati svojim planovima, svojim životom, određivati što je dobro za nas, što nije, a Boga puštamo negdje po strani. Isus je svjestan da njegovo poslanje je ono na što ga Bog poziva. Zato, braćo i sestre, neka nam i ova, rekao bih, ovogodišnja osmina koji ste redovito dolazili, vama pomogne. Da se oni vaši strahovi i vaša pitanja i vaša predanja budu spremnost da idemo kroz život. Idemo kroz život otvoriti se Gospodinu. Poput Isusa koji je bio spreman otvoriti svoje srce, pokazati ranjenost, pokazati zabrinutost, ali i pokazati mirnoću. Mirnoću, povjerenje u Božju ljubav koja ga prihvaća. Zato vjerujem da svaki od nas kršćanina vjernika trebao bi sebi negdje u srcu upisati te riječi. Oče, u ruke Tvoje predajem duh svoj. I tu nadolazim do toga duh, predajem duh svoj. Koji je to naš duh? Koji je to duh koji nas vodi? Da li nas vodi duh ovoga svijeta? Duh ovog vremena?
ili smo dopustili duhu kojega smo primili od krštenja, od sakramenta svete potvrde, da li nas je on i dalje nadahnivao, nosio kroz život. Predaje duh svoj, ono, jer Otac nebeski šalje duha preko svoga sina nama. Što da nam čini? Da nas oslobodi straha, da nas oslobodi bolesti, poteškoća. No samo je pitanje da li smo ga spremni primiti. Danas imamo ponude razne. Nude nam se različita rješenja. Često puta mi kršćani olako se prepustimo. Vjerujemo da ćemo u ponudama svijeta naći svoj mir. Da ćemo se tu ostvariti. Da ćemo tu pronaći ono što nam treba. No, kada to prepustimo, nakon nekog vremena što osjećamo? Prazninu, kopkanje po savjesti, nešto nije dobro. I možemo jasno zaključiti, normalno da nije dobro. Zašto? Pa nismo prepustili Bogu. Prepustio si svijetu, prepustio si društvu, internetu, ne znam kome, a gdje je Bog tu? Zato nas Isus zadnjom riječi s križa poziva, kamo usmjeruješ svoj život? Sve ono što si činio, kome želiš dati? I kada uzmemo u svome životu, braće i sestre, kada u obitelji osoba polako ide u kraju svome životu, kada se nalazi na možda smrtnoj postelji, tada uvijek osoba upućuje ključne riječi za svoju obitelj. A što trebaju pripaziti? Što se često puta govori? Što je bitno? A što treba pripaziti? Tako Isus križa nam poručuje svoju zadnju rečenicu, ono što je nama najvažnije. A upravo je to dolazak i na svetu misu. Gdje smo pustili svoje planove, gdje smo pustili neke sve obveze, možda imate u glavi milijun stvari koje trebate dovršiti, ali došli ste ovamo. Došli ste ovamo jer ste osjetili, želim nešto predati Bogu, želim s njime ići u živo dalje, želim ono što sam činio ili činila predati njemu, poput Isusa. I zato danas ove večeri molim na tu nakanu za vas, vas župljane ove župe, da vam Zagor svetog Fabijana i Sebastijana pomogne u tome, u tom povjerenju, da budete svjesni da ste vi u svome životu, poput Isusa, na tom prijestolju križa, bombardirani sa svih strana, ali možete ovom svijetu dati poruku poput Isusa. Ali ako imamo vjere, ako imamo ljubavi i ako imamo istine u sebi. Zato neka nam danas Gospodin pomogne shvatiti važnost našeg pogleda prema kraju života. Pogleda što je doista ono bitno. Tu bih volio, to vi svi dobro znate, i kao svećenik dolazim na Institut za tumor gdje su bolesna djeca, upravo ove riječi doživljavam na kraju života te malene djece. Te nastaje mir jer su sve prepustili Bogu. Ne liječnicima, ne nekim medijima ovima, nego Bogu. Kad se pomire u sakramentu ispovjedi, kad roditelji razgovaraju o Bogu, svjedoče svoju vjeru, kad odlaze s ovog svijeta, osjeća se mir. Upravo taj mir koji je Isus križa doživio kada je rekao, Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Nastoje mir u njegovom srcu, a ne mir okolo. Oni koji su promatrali. I to treba biti naš život. Naš kršćana vjernika. Kad nas drugi promatraju i vide naše bolesti, i naše patnje, i naše križeve, da vide u nama taj mir koji dolazi od Boga i povjerenja. Povjerenja kojemu se predajemo. I zato za nas kršćane nema ljepše molitve i jutro nego ustati, nego ove riječi izgovoriti. Oče, danas ti se predajem. Vodi. Vodi me na poslu. Vodi me doma, gdje god se nalazim. Gdje imam to povjerenje, gdje imam tu ljubav. I to je, braće i sestre, ključna stvar za nas.
Zato neka nam doista Gospodin pomogne da se ne bojimo biti ljudi pouzdanja i povjerenja. I danas kada u subotu slavimo i obrazac oblažene Ljevice Marije, imamo i novi primjer kako prepustiti svoj život da Bog vodi, da se ostvari ono što je Bog namijenio. Neka bude po tvojoj riječi. Zato duboko se nadam da ćete vi i ovdje u svome srcu dopustiti Bogu da svih onih riječi koje ste čuli kroz ovih 8 dana doista negdje ostanu u vašem srcu i da budu vidljive. I bilo bi dobro da vas sad pitam da ih znate nabrojiti. Koje su to riječi koje su ovih dana promatrali, razmatrali? Koje to Isus riječi uputio? Koje su životno važne za nas? Da li smo ih zapamtili? To je nama ispit. Ili smo došli tu, čuli i opet po svome. Evo, nemojmo dopustiti da i ova Fabijanska osmina ostane ovdje, nego da nas nosi kroz život. To će biti vidljivo ako ti već od večeras svoj život predaješ u ruke očeve. U ruke onoga koji te je stvorio takvu kakav jesi ili kakva jesi. I takvu te treba. Ima tvoje poslanje. Tvoje je da prihvatiš i učiniš ono što možeš. I to je Isus pokazao svojim primjerom života. Učinjuje ono što može. Što bi bilo zacrtano. Evo, neka nam to bude izvor snage i pouzdanja, da budete ljudi povjerenja jedni u druge, da imate povjerenja u Boga. I to je, braćo i sestre, mreža koja nas povezuje. Kad imaš povjerenja u Boga, kad njemu predaš, iz toga proizlazi povjerenje u čovjeka. Ako makneš Boga, nemaš ni povjerenja u čovjeka, jer se bojiš da će te izigrati, da će te uništiti. A danas molimo za tu hrabrost i odvažnost da poput Isusa predamo ono što imamo u ruke očeve. A te ruke su temelj. I nemojte biti oni koji ćete željeti svima gospodariti. Budite svjesni da te ruke vas nose. I ono s čime želim zaključiti jest upravo ova crkva. Govorim o rukama. Ovdje su predivne u ovoj crkvi dvije ruke koje nas pozivaju na ono bitno. Na ulazu Ivan Krstitelj ima ispruženu ruku. Na koga pokazuje? Na Isusa, dobrog pastira. A dobri pastir, što ima? Ispruženu ruku želite podići, želite ohrabriti, želi tebi kazati riječi iz današnjega evanđelja. Što ste bojažljivi? Zašto ste prestrašeni? Ja sam tu. Moja je ruka tu da te podigne. Neću dopustiti da padneš. Neću dopustiti da odlutaš. Ali imaj povjerenje, imaj pouzdanje. To vam želim, to vam molim. Da u srcu nosite to pouzdanje, povjerenje. Da se ne bojimo križeva, patnji, nego da u tome pronađemo mir poput Isusa Krista. I to je naš put do Kraljestva Božega. To je naš put do istine. To vam želim, to vam molim i nadam se da ćemo se u tome jednog dana radovati u Kraljestvom Božem, doista u naručju ruke Oca Nebeskoga. Tako neka bude. Amen.